U Smiljanu kod Gospića, Milutinu Georgina, 856. rodila je zdravog sina. Deseti jul, sunčan bio, kad se bebac zaplakao, kum se nije dvoumio, Nikola mu ime dao. Taj maleni nevadljalko, ta nemirna sanjalica, osvjetli će zemlju svetlom koju daje sijalica. Genijalac srpskog roda svašta nešto uradio, jedno od tih svetskih čuda poznato nam ko radio. Od niđinih mozgalica motori ga proslavili, asinhroni i sinhroni, ceo svet su osvojili. Izmislio transformator, obrtno magnetno polje, polifazni sistem struje i daljinski, šta ćeš bolje. Ceo život stvarao je, nije prestao da sanja se sve što je uradio, ceo svet se njemu klanja. Rastao se s ovim svetom u Njujorku poput sveće, gospodu se upokoji o Božiću četre streće prestalo da kuca srce, ali je Tesla među nama, da on nije zemljom hodo, vladala bi svetom tama. Koliko je velik bio, govori u prilog tome, za magnetnu indukciju mera se po Tesli zove. Vratio se Nidža kući u Beograd svom narodu, u muzeju urna stoji. war malet selbskom rodu